Pozdrav ekipa, evo danas vam se javljamo iz Sukošana. Danas je u Sukošanima izložba Ciglerovih vatrogasnih vozila i mi smo na jednoj od tih prezentacija se više i bolje upoznali sa ovim vozilom ovdje. Pogledajte u ovoj epizodi nešto opširnije o ovom vozilu. I evo nas, danas prezentiramo vozilo Dobrovoljnog vatrogasnog društva Žrnovnice koji je na prezentaciji u Sukošanima od tvrtke Cigler je došla prezentirati danas ovo vozilo velikom broju zainteresiranih. Gospodin Željko je s nama ovdje i reće nam nešto više o ovom vozilu. Pa gospodin Željko, recite nam nešto. Ovaj auto koji sada predstavljamo je vatrogasno vozilo za gašenje šumskih požara. Podvoz je MAN 13290, znači 290 konja, 4x4 je pogon. Vozilo je opremljeno sa 3000 litara vode, ima na sebi Ciglerovu pumpu srednjeg kapaciteta 3000 litara i visokog tlaka 400 litara, opremljen je sa jednim brzonavalnim vitlom i naprijed ima vučno vitlo od 8 tona. Možemo malo po boksovima vidjeti šta ima. Ovo je osnovno nešto, znači koliko ima sredstva za gašenje, kakva je pumpa. Može. I sve, a sad da vidimo kako ste ga opremili. Može. Znači evo, ovaj dio je u kabini. Kabina je opremljena na način da vatrogascu, vozaču omogućava što jednostavniji rad sa vatrogasnim vozilom. Ispred sebe on ima upravljački pult koji mu omogućava paljenje, odnosno gašenje vatrogasne signalizacije, svjetala, odnosno sirene i svih ovih drugih svjetala koje se nalaze pored, odnosno na vozilu. U gornjem dijelu displeja su kontrolna svjetla, odnosno lampice koje pokazuju da li su rolete otvorene, da li je pumpa uključena, da li je bacač van dosjeda, da li je na vanjskom napajanju, na punjenost akumulatora i naravno tu su takozvana glavna sklopka koja u principu omogućava da se taj sustav uključi, odnosno isključi. S gornje strane je onaj dio koji vatrogasci uvijek trebaju, a to su radiostanice, znači varijanta dvije radiostanice, Motorola varijanta i znači klasična i Tetra varijanta i tu unutra su lampe koje oni trebaju, znači kod svake nekakve intervencije, da li u fazi dima, da li u nekakvoj zamračenosti, da se osvijetle svoj prostor rada. Dobro, možemo onda krenuti dalje po boksovima? Možemo. Evo pa možemo krenuti od ovoga prvoga desnog bosta, G2. Znači, prednji desni prostornu opremu, takozvani G2, radi lakšeg raspoznaje. U njemu je smještena oprema za zaštitu dišnih putova za vatrogasce koji mogu vrlo jednostavno staviti taj dio na sebe gdje se uz dišne aparate nalaze i rezervne boce. Na gornjem dijelu
Na gornjem dijelu tog prostora za opremu nalazi se motorna pila kao i D cijevi, alat, odnosno napretnjača za gašenje šumskih požara. Dobro. U zadnjem dijelu je oprema koja je više vezana uz onaj vodni dio, znači prije svega vatrogasne cijevi, C, odnosno H dimenzije, i gore su vatrogasne cijevi D dimenzije, razdjelnice, prelaznice, mlaznice, i ovo je tu jedan dio koji mi zovemo higijenska stijena. Taj dio koristi vatrogascima nakon što završi akciju gašenja požara, da se malo poperu ako treba, i ovdje tu ima mogućnost da se, ako treba, malo ispuše, da kao takav ne ide onakav garaf i čađav u postrobu i ne sjede u auto, nego... To je sad već postao standard u gradnji novih vatrogasnih vozila, takozvani higijenski blok ili ta stijena koja služi za higijenu nakon same intervencije. Nakon same intervencije. Ovaj tu dio je u principu upravljački dio za rad sa vatrogasnim vozilom, gdje je nekakav upravljački pult, gdje pritiskom na ovaj prekidač glavna sklopka uključuje se taj cijeli sustav i onda kroz ovih nekoliko jednostavnih tipki pritiskom na tipku bez nekakvih podprograma aktivira se vatrogasni sustav i omogućuje vatrogascu jednostavan rad. Ova tu tipka omogućava vatrogascu da ne mora biti uz pumpu cijelo vrijeme, nego mu omogućava da vozilo radi na neki način automatski, znači bez obzira na potrošnju vode, ako se potrošnja vode veća ili manja, auto, odnosno sustav sam prepoznaje taj dio i onda dodaje gas kako bi taj tlak odabrani koji treba on imati nekako za gašenje 6 bara ili 8 bara uvijek bio konstantan. Znači, s obzirom da mi znamo danas da je biti vatrogasac je uvijek problem, vatrogasaca fali, nedostaje, i na požarište kad se ide, što je veća pomoć tehnike kod gašenja, dapače to vatrogascima puno pomaže. Vidjeli smo prezentaciju rada vodenog topa, odnosno monitora na krovu, impresivan je i količina vode. Mislili smo, primijetio sam, nekoliko njih je išlo gledati da li je vozilo spojeno na hidrant, jer je stvarno dugo vremena je izbacivalo. Koji je kapaciteta monitora? Bacač je kapaciteta 1200 litara. Konkretno ovaj bacač ima mogućnost protoka od 500 litara do 1200 i može se podešavati protok gore na mlaznici, na glavi, po želji. Raspršen ili puni mlaz. Tako je, plus da li raspršen mlaz ili puni mlaz za gašenje. Idemo dalje. Znači, sa zadnje lijeve strane je u principu preslika opreme koje se nalazi s druge strane, tu su opet vatrogasne cijevi i vatrogasne armature koje služe baš u onom dijelu za postavljanje vatrogasne pruge, odnosno dijela za gašenje požara. U prednjem dijelu je znači već oprema koja u jednom dijelu služi za prikapčenje na hidrant, kako bi se vozilo moglo neku varijanti puniti. Znači kad se isprazni taj sprednjak od 3000 litara, on se može onda... I to je mjesto za punjenje? To je mjesto za punjenje. Na toj izločnoj stijeni su uz nekakve aparate za gašenje požara, hidrantske ključeve. Znači to je ono oprema koja treba kad se izađe na nekakvo požarište. Do njega je drugi izločni nosač na kojem se nalazi takozvana ležna pumpa, tako je posloženo gore da opet vatrogasac može vrlo jednostavno do nje doći. Znači sve je postavljeno na tim nekakvim izločnim nosačima da kod prilaska toj opremi bude vatrogascu što jednostavnije i da može
odmah u prvom koraku doći do te opreme. Dobro. I vrlo lako se izvlači. Jednostavno se izvlači, a u vožnji je unutarnja dogradnja, ne smeta, dobro je pričvršćena i sigurna je za vožnju. Možemo sada do krova voza, ali primijetio sam ima kamere isto bočne. Tako je, znači to vozilo ima na sebi kamere koje omogućavaju takozvanu ptičju perspektivu gdje vozač može vidjeti točno gdje mu se nalazi vozilo. I naravno da je puno lakše kod vožnje unatrag, pomaže. Vidi svoj radni prostor, odnosno da ne bi zgazio koga i tako. Tako. Ono je još dodatno opremljeno s ovim reflektorima koji se nalaze ovdje, znači ti reflektori imaju trag svjetla prema tragu zadnjeg kotača, tako da vidi i taj dio, ako negdje mrak ili nešto kupno u principu ide zadnji kotač, da mu još lakše vozaču da se snađe. Dobro, a sada ćemo malo do krova, samo da vidimo što se nalazi na krovu. Može. Evo, nalazimo se na krovu vozila, tu se nalazi ovaj monitor o kojem smo pričali, on je sklopiv tako da ne zapinje u vožnji. Tako je, on je znači vrlo jednostavno se... Evo, ja ću se samo prebaciti ovdje da gledatelji bolje vide. Znači on se vrlo jednostavno podiže u nekakvu svoj radni položaj gdje sad preko ovih ovdje, odnosno preko ovoga ovdje ga možete postaviti u nekakav radni dio, tako da kad... Da vidimo ovdje, a ovdje se vidi oznake su na koliko je litara protok. Tako je, znači on ovdje sad pokazuje, on ima protok od 500 do 1200 litara, ovdje je on sad na 1000 litara poštelan, znači može biti puni i raspršeni mlaz, a ovaj tu način omogućava vatrogascu da u nekakvom svom normalnom stojećem položaju može normalno funkcionirati i raditi sa vatrogasnim vozilom. Tu je kutija, u kutiji je smješteno najvjerojatnije usni vod, ili tako nešto, petlanice i tako nešto. Kutija je zatvorena, ali unutra su smještene metlanice i ono oprema koja je potrebna za rad, za gašenje na otvorenom prostoru. U vozilu se nalazi još jedna stvar koja nije česta tako na vatrogasnim vozilima, a to je nosač za rezervni kotač. Dizalica da se lakše diže i spusti. Znači jedan čovjek mora to dignuti i staviti unutra nosač i onda preko ovoga tu vitla ovaj rezervni kotač može podići, spustiti dolje, eventualno zamijeniti i vratiti. Zašto je to bitno? Jer su ova vozila namijenjena za gašenje požara otvorenih prostora, šumskih požara. Kad vi jedanput odete na teren, nema više ko da vam pomogne. Znači nije to negdje blizu, pa zbog toga ta vozila treba imati ovakav tip nosača. Dobro. I evo, toliko za danas o ovom prekrasnom vozilu. Gospodine Željko, hvala vam puno na ovoj iscrpnoj informaciji. U jednim od sljedećih epizoda možete pogledati ostala vozila koja smo snimili i isprezentirali, a do tada pretplatite se na naš kanal, lajkajte, šerajte. Gospodine Željko, hvala puno. Hvala vam. Vidimo se uskoro. Tako je. Živjeli.